Čeka nas možda čak i jedno od najneugodnijih gostovanja što se zadnjih rezultata tiče. Posle ove pauze koje smo jedva dočekali, još je ta pauza donela dodatne probleme, tako da ćemo sutra ili danas odlazimo u Osijek dosta izmenjenom sastavu, već u samom kadru, a što se tiče igrača koji će početi, to ćemo tek vidjeti. Posle Halubjana nismo imali gdje trenirati, pa ćemo sada, ako uspijemo, ako nas puste na kantri trenirati, ćemo vidjeti tačno stanje što se tiče zdravstvenog kartona. A Osijek, mislim da ne treba puno pričati, mi smo u zadnje dvije utakmice nismo tamo dobro izgledali, jedno se provukli na sreću, drugi put zasluženo i čisto izgubili. Ekipa koja je dobiva jedan rukopis trenera, sigurno kvalitetnih pojedinaca, gdje se situacija oko kluba, oko igrališta sređuje, pa je sigurno Osijek jedan od uvijek bio vrijelo talenata, dobrih nogometaša i sada mislim da su dobru ekipu složili i da su naročito kući vrlo jaki, vrlo moćni, a u tome idu i prilike rezultati. Na nama je da pokušamo doći do onog svog cilja, a to su u HNL-u uvijek bodovi. U jednoj utakmici, kad sam rekao da će biti sigurno puno promjena i u kadru i u sastavu, pa ćemo vidjeti kako smo do sada to uspjeli u hodu složiti. Pa evo, nakon ove stanke već smo se polako opet zaželili utakmica. Slijedi jedna stvarno zahtjevna utakmica, prava prilika da se pokažemo u dobrom svjetlu i sigurno ne treba nas zavaravati. Možda taj početak sezone neki Osijekov gdje nisu ušli dobro, jer gledao sam njihove utakmice, mogli su oni imati još više bodova. Tako da je jedna stvarno kvalitetna ekipa, ali ponavljam isto opet, to je nešto što je prava prilika za nas da se pokažemo ko smo i šta smo.